Da bi komunikacija bila uspješna, potrebno je da vodimo računa o procesu, odnosno treba da budemo svjesni da smo mi samo jedan od učesnika, kaže savjetnica iz oblasti komunikacije Danijela Knežević i dodaje da cilj razgovora treba da bude podjela znanja, ideja i uvjerenja, a ne uticanje na promjenu mišljenja kod sagovornika. Ono što vrlo često zaboravljamo jeste da način na koji mi želimo da prenesemo informaciju, dakle ono kako, nešto kako mi izgovorimo, ne mora da znači da će osoba koja nas sluša na isti način to primiti. Zašto? Zato što se na drugom dijelu tog procesa, odnosno kod prije tog pošiljaoca, nalazi u stvari opet to kodiranje. Dakle, mi kodiramo poruku na naš način, a primalac je prima na njemu svojstven način. Opet u skladu sa svojim emocijama, u skladu sa svojim osjećanjima, dakle sa svojim razmišljanjima na tu temu, sa svojim obrazovanjem i tako i dalje. Knežević smatra da bi zaposleni posebno u većim firmama trebalo da prođu obuku komunikacije kako bi naučili tehnike koje im mogu pomoći u uspješnom komuniciranju. Ako poznajemo osnovne komunikacijske stilove i ako znamo činjenicu da svaka osoba od nas dominantno koristi jedan od tih stilova, nama će biti lakše ako mi znamo sve o tim stilovima i ako znamo da koji komunikacijski stil osoba koja je naspram nas koristi, mi ćemo lako moći da se prilagodimo, jer u komunikaciji je prilagođavanje veoma važno, moći ćemo da se prilagodimo i da sve te neke komunikacijske prepreke lakše savladamo. Znači, svi ti problemi komunikacijski se lakše savladavaju ako smo mi dobro naoružani znanjem i ako dobro poznajemo proces, ako dobro poznajemo komunikacijske stilove i naravno prvenstveno ako smo dobronamjerni, ako imamo želju da uspješno komuniciramo. Naša sagovornica kaže da je poželjno da se držimo osnovnih postulata komunikacije, uprkos ubrzanom razvoju tehnologije. Ako imamo neki sukob, potencijalni sukob, za takvu vrstu komunikacije nikada ne smijemo birati pisani oblik komunikacije. Primijetila sam, svi primjećujemo, da sve češće biramo razne aplikacije poput Vibera, poput Snapchata, poput WhatsAppa i sličnih komunikacija ili, na primjer, mailova, da neke sukobe rješavamo. To je jako pogrešno zbog toga što prilikom rješavanja tih konfliktnih situacija i prilikom te malo otežane komunikacije je jako važna taj lični kontakt, ta usmena komunikacija. Zašto? Zato što je jako važno pratiti i govor tijela. Jer govor tijela podržava komunikaciju i mi kada vidimo govor tijela našeg sagovornika, nama je mnogo lakše da našu komunikaciju prilagodimo. Jer ćemo uvijek na osnovu govora tijela, na osnovu direktne reakcije našeg sagovornika moći da procijenimo da li je ono što mi njemu saopštavamo, njemu ili njoj odgovara ili ne. I moći ćemo da se prilagodimo da bismo nešto možda promijenili kod nas, odnosno kod naših poruka, da bi ta komunikacija bila uspješnija. Najvažnija tehnika za uspješnu komunikaciju je aktivno slušanje, kaže Knežević. Mi kada neko nešto nama govori, mi jedva čekamo da damo odgovor. I zbog te brzine, i zbog te želje velike da nametnemo i svoje neko mišljenje, mi ne saslušamo onog ko nam nešto govori do kraja. I upravo zbog toga što ga aktivno ne slušamo, mi nešto pogrešno razumijemo. Ta intrapersonalna komunikacija je komunikacija naša, unutrašnja. I ako ta unutrašnja komunikacija nije dobra, odnosno ako kažemo da nismo sami sa sobom čisti što želimo da iskomuniciramo, onda će doći do neuspješne komunikacije. Znači, moramo tu intrapersonalnu, odnosno unutrašnju komunikaciju potpuno savladati, potpuno ući spremni u komunikaciju, aktivno slušati, pratiti govor tijela sagovornika i prilagođavati se. Cilj komunikacije je, kako kaže naša sagovornica, da gradimo mostove i rješavamo eventualne probleme, ali i da budemo otvoreni da čujemo i prihvatimo drugačija mišljenja, zaključuje Knežević.